Viktor Orban najavio da će na svetskom prvenstvu navijati za Srbiju. Tačnije, ako je sudeći po navijačkom šalu Velike Mađarske, koji je nosio navijače za trećinu Srbije, četvrtinu Hrvatske, Velika Mađarska, Velika Albanija, svi bi da cepnu nešto od nas da budu veliki. Naš prijatelj, saradnik i brat, Viktor Orban.